Radovi na rekonstrukciji zgrade budućeg kampusa sveučilišta u Dubrovniku u punom su jeku. Stipan svaki dan od 7 ujutro obrađuje kamen. Pa vruće jeste i prašina jeste, ali radit se treba što ćeš. Kako će izgledati? Fantastično, lijepo, ja mislim da će lijepo biti. A da sve ide po planu, uvjerava glavni poslovođa koji je otkrio sve detalje rekonstrukcije zgrade. Ovdje trenutno izvodimo radove na izradi drenaže oko objekta, znači sva podzemna voda se skuplja u drenažnu cijev koju vidite dole u ovome kanalu, da bi se smanjio pritisak podzemnih voda na dijelove objekta koji se nalazi ispod razine terena. Uz izolaciju koja je urađena s unutarnje strane zidova, ovo je dodatno znači osiguranje protiv prodora vode u objekat. Vidite ovdje puno materijala koji čeka u gradnju, znači to su materijali za ventilaciju, znači dovodi svježeg zraka u objekat. Znači to je glavni ulaz ovdje, lijevo od nas imamo garderobu, glavni hodnik. Samo desno bit će bife, odnosno kantina za studente, tu su dizala, malo muka smeta. Znači da su radovi u punom. Znači radovi su u punom vijeku, da. Ovaj središnji dio zgrade je izgrađen potpuno nov. Amfiteatar će imati i kabine za prevoditelje. Da, trenutno smo znači u jednom od dva amfiteatra koji se nalaze u novom dijelu objekta, znači sve je novo gradnja. Znači objekat koji je prilagođen potrebama sveučilišta. Znači, tu će biti, kad se sve konačno završe redovi sa klupama, tu će biti katedra predavonica sa na zidu tamo mogućnost projeciranja i svega ostaloga. Vidite ovdje, znači stropovi su odrađeni sa termoizolacijom, cijevi za dovod, odnosno odvod zraka. Što se krovišta tiče, odrađena armirno-betonska ploča sa svim slojima izolacije i pokrovom kupom kanalacom tipično za dubrovačko područje. Radi dodatne znači, svjetlosti u prostorijama ugrađeni su krovni prozori, s tim da je to bilo uvjetovano od strane konzervatora da more biti s one strane, da se ne bi vidjeli od puta, odnosno da ne narušava vanjski izgled objekta. Ovim se učilište dobiva novu zgradu, a Dubrovnik nove, prvenstveno inozemne studente. Investicija cijele zgrade je nešto malo manje od 100 milijuna kuna. Cilj je sveučilišta nakon što se napravi ovako predivna zgrada i cijeli zapravo kampus i nakon što završi izgradnja studentskog doma privlačiti ne samo naše nego i međunarodne studente. Zgrada je kao što vidite jako dobro radovi idu i očekujemo da će biti gotova do kraja ove godine, zatim slijedi faza opremanja, znači mi mislimo da bi zgrada trebala biti spremna za useljenje iduće akademske, odnosno 2012-13 akademske godine. Da nije ekonomske krize, zgrada bi bila i prije završena, no ona stara nikad nije kasno, u ovom slučaju itekako vrijedi.